Dragi gledatelji, dobar dan. Eto nas ponovno u vašoj omiljenoj emisiji Lokalno, 50 minuta zabave, zanimljivih razgovora, zanimljivih rubrika. Svi ste nam dobro došli i naravno još bolje ostali s nama do samoga kraja emisije. Već smo došli do prvog današnjeg zanimljivog razgovora. Znate da su uvijek u našoj emisiji svi razgovori zanimljivi, a ovim razgovorom vodim vas u Slatinu. Tko bi nam o Slatini mogao više i bolje reći, ako ne gradonačelnik Slatine. Stoga pozdravljam gradonačelnika gospodina Denisa Ostrošića. Dobar dan, dobrodošli. Hvala na pozivu, dobar dan. Sad bih ja vas trebala pitati što ima novoga u Slatini, jer ste mi ovdje prvi put sa mnom Da. oči u oči. Tako je. Ali evo, idemo za one gledatelje koji vas još nikad nisu vidjeli, ništa čuli o vama, upoznati uopće gospodina Ostrošića. Ko ste vi? 52. godina, 2 djece, bio sam profesor hrvatskog jezika i književnosti. To je poziv, nadam se da ću to biti do kraja, dokle budem živio, a u ovom trenutku sam gradonačelnik grada Slatine već neki 1,5 godinu. Dakle, friški političar, to bismo mogli Da, zaključiti. bio sam u gradskom vijeću jedan mandat ranije, međutim ovo je sasvim druga priča. Dakle, tu je sada nešto što se prepoznaje, upoznaje, živi u proteklih 1,5 godinu vrlo intenzivno i sad je potpuno drugačija slika, recimo od onog kada krenete u nešto. I kako je to biti političar? Evo, dosta ste radili s djecom, sad radite s odraslim ljudima ili možda malo neozbiljnijom djecom? Dobro ste rekli. Djeca su vrlo iskrena i ja sam dugo godina radio s djecom i neposrednija su, odmah znate na čemu ste i kad vas oni ocijene onda je to to. A ovdje je drugačije. Neću ulaziti u detalje. Što vam to piše na majici? U Slatini smo svi strašni. To je jedan grafit koji godinama krasio pročelje jedne zgrade u Slatini i s obzirom da u Slatini postoje kreativci koji u posljednjih nekoliko godina nastoje se uključiti u aktivnu ponudu grada Slatine i sa ovim segmentom. Ovo je jedan od načina kako zapravo jedan identitet poslati, ajmo reći, u svijet. Dakle, izvan nekakvih naših regionalnih i lokalnih granica. To je ono nešto kao strašno dobri ili užasno lijep. Ja ne znam što je autor rekao, ali činjenica je da možete to komentirati na različite načine. Meni je to vrlo simpatično i mislim da jesmo strašni, da imamo strašne stvari. Jedna od strašnih stvari je recimo Slatinski pjenušac. O njemu se već nešto više zna, mi brendiramo i grad kao grad prvog hrvatskog pjenušca iz 1864. Ali to je materijal za cijelu emisiju. Ono što obilježava 2019. da krenem sad sa onim na što se mi pripremamo danas, jest ovaj kalendar koji sam vam donio, da ga malo pogledate. Da, riječ je o godini značajnih obljetnica. Idemo krenuti s onima koje su najvrijednije u smislu broja godina. 100 godina župe Svetoga Josipa. Dakle, ide uskoro Josipovo, tako da će početak obilježavanja biti upravo tada. Pripreme već teku. Potom imamo 100 godina nogometa. Znamo da je nogomet prošle godine zasjao na svjetskim scenama i ovo što imamo, dakle, na našem području grada Slatine je nešto što ćemo pokušati obilježiti najbolje što možemo. Imamo jedan odbor koji već priprema puno sadržaja, dakle to neće biti jedna svečana akademija, nego će biti doista puno događanja i sportskih susreta i sve ono što uz sport, odnosno nogomet, ide. 50 godina radija. Dakle, ja kao naših dragih kolega, da. Nekadašnji radijski voditelj, meni je jako drago da je Slatina, evo, punih 50 godina u eteru, na razne načine, kroz Radio Slatinu nekada. Kakve ste emisije vodili? Vodio sam jutarnju brbljaonicu, dakle budio sam ljude. Najteži dio. Pa meni nije, ja nisam čovjek od kave ujutro, ja čim progledam meni mozak radi odmah 100% i u roku od pola sata slušalice ja sam bio vaš. Dakle, vrlo često se pitaju kako ovi od jutra mogu tako pričati. Da, ali ja se nisam doslovno gasio da su ljudi čak i bunili da prekidam pjesme. Međutim, ja sam odlučio zabaviti ljude, tako da je tu bilo i viceva i komentara, birane glazbe i onog što ja bih puštao. Znate da je gradonačelnik New Yorka nekad imao svoju emisiju, imamo i neke ljude iz javnosti koji se bave možda nekim drugim poslovima, ali vole ući u eter, a ja sam se tu negdje pronašao. Dernek Party je bila kultna emisija
kad smo nastojali ispunjavati glazbene želje koje ne bi išle u redoviti program, nego više za srce i dušu onih koji vole i slušaju Radio Slatinu. Naime, vi znate, ili možda ne znate, ali mogu sada reći, bio sam nedavno na dvije manifestacije gdje su nam se dugogodišnjim radom predstavili Hrvati iz Bosne, koji žive s nama već dugi niz godina, naši su sugrađani, isto kao i oni koji nešto dulje žive u Slatini, a to su naši Ličani. Podrijetlom iz Like, imamo udrugu koja jako lijepo radi, imaju sjajne projekte. Imamo Vojvođane, zajednica Srba, dakle grad je, Slatina je jedan multikulturalni grad i doista kao jako civilno društvo živimo ovaj današnji život sa svim zadovoljštinama, ali i problemima. Dobro, spomenuli smo dakle 50 godina radija, ali imate vi toga još. Da, i nije sve stalo, nažalost, u kalendar, ali smo nastojali one koji su najinteresantniji. 40 godina skijaško-planinarskog društva. Kako se to sve baš zaokružilo ove godine? Stjecam okolnosti. Eto, ali imat ćemo i nagodinu. Nagodinu imamo 100 godina filma, dakle kino predstava u Slatini. Imamo lijepo kino koje je novo uređeno, dakle već godinama se radi na tome. Nedavno smo imali susret kinooperatera u Slatini. Da se vratim, 25. obljetnica je dana Milka Kelemena. To je nešto što stavljamo sada u neke nove okvire. Znamo da imamo osnovnu školu glazbenu Milko Kelemen i ta manifestacija u suradnji sa Društvom skladatelja grada Zagreba, sa Ministarstvom kulture, sa županijom i samim gradom i sa svim ustanovama koje će se i jesu uključili. Zapravo ima jedan festivalski odbor koji će nastojati da ovu obljetnicu učini takvom da bude doista posebna, vrijedna spomena na maestra Kelemena koji nas je nažalost prošle godine napustio. Dobro. Puno toga se radi, projekata je puno. Rekli smo da nemamo baš dovoljno vremena sve spomenuti, ali vi ipak krenite. Hoću. Imam osjećaj da ste odlučili nekako oživjeti grad Slatinu dolaskom u ovaj svoj prvi mandat. I meni se činilo da je zapravo Slatina malo uspavani grad. Možda nas je pojela malo sve nekakva inertnost. Međutim, s obzirom da su se otvorili europski fondovi, definitivno se mora ubaciti u 5. brzinu, inače će to vrlo brzo proći. I ako ne iskoristite sve što je moguće, bit će nam žao kasnije, ali ćemo puno toga propustiti. Problem je što smo propustili zadržati mlade. Dakle, vi nemate u gradu 3 garniture ljudi pa da možete birati, nego jednostavno radite sa ekipom koja je tu, s ekipom koja se želi priključiti. Ja imam jedan odličan tim, doista mogu reći da i gradska uprava i ovaj dio gradskog vijeća koji apsolutno podržava ovo što radimo, ne samo da podržava, nego vijećnici vrlo intenzivno sudjeluju u svakodnevnom životu, interveniraju, donose ideje i to je ono što je velika promjena na nivou grada. Imamo sad 2 aktivnosti već sutra, preko sutra mogu tako reći, dakle idući tjedan je Lijepom našom, a potom imamo zajednički nastup grada Slatine i naših obrtnika i svih onih koji se tako osjećaju, a žele se predstaviti na Viro Expu, da to učinimo još bolje nego prošle godine. Što se tiče samih europskih projekata, imamo ono što nas čeka iduće godine, no u tijeku je provedba 8 projekata. Jedan je već ocijenjen, jedan trebamo potpisati ugovor, a 6 su u realizaciji. Iz različitih sfera. Ono kako sad mogu ovako na brzinu u ovoj minutaži koju imamo, ću reći da imamo ukupnu vrijednost koja je trenutačno u tih 8, a treba završiti to sve do 2020. Njihova vrijednost je oko 64 milijuna kuna, od toga 73% su sredstva direktno Europske unije, a ovaj ostatak iz nacionalnog fonda koji to pokriva i naravno sredstava grada Slatine. Tu i grad Slatina nastoji maksimalno sudjelovati koliko naravno mi u svojim skromnim uvjetima možemo, ali činimo sve da to učinimo. Mogao bih sad ići u detalje tih projekata. Što znači ti skromni uvjeti, koliki vam je proračun? Proračun nam je najveći do sad, 116 milijuna kuna. On je rastao rapidno u zadnje 2 godine. Iz raznih razloga. Prije svega imamo, da sad ne idem na ove projekte koji su trenutačno aktivni, ali ova godina je godina valorizacije naše pripremljenosti, projektiranja i dovršavanja nečega što se zove regeneracija malih gradova. Naime, mi smo već potpisali predugovor sa Ministarstvom regionalnog razvoja gdje su nam rekli da smo u krugu 8 gradova koji će od iduće godine vrlo vjerojatno moći ostvarivati određene iznose samo za grad Slatinu. To je kolač koji se sastoji od infrastrukture, od mjera za poduzetnike, odnosno od sredstava za poduzetnike koji će kanalizirati kroz natječaj ministarstvo, ali će se moći prijaviti samo mali, srednji
i mikro poduzetnici iz područja grada Slatine koji su zdravi i koji imaju dobar projekt. Imate li takvih? Imamo i bit će ih. Znamo da inkubator polako raste, da bi trebao do kraja godine biti otvoren. To je onaj start-up na neki način gdje će oni koji su mladi, koji žele neka iskustva steći, moći to učiniti na jednom mjestu, kao što to se radi tipizirano po cijeloj županiji, a po onoj inerciji koja je krenula iz same Virovitice, iz ovog inkubatora. Regeneracija malih gradova donosi preko 15 projekata koje upravo sada ili projektiramo ili imamo već gotove ili ćemo ih kao projektne ideje razraditi tijekom ove godine i samo čekamo zeleno svjetlo da Europska komisija odobri gradovima koji su u prvom krugu. Dakle, to su recimo Benkovac, Beli Manastir, Vukovar, to su Knin, to su gradovi koji upravo sada implementiraju i projektiraju. Njima je najteže, vjerojatno, zato što su prvi. Mi smo se nastojali maksimalno pripremiti, posjetili smo neke od tih gradova, razgovarali sa nekim vodećim ljudima tih gradova i za sad imamo sjajne informacije povratne. Dakle, preslikat ćete ono što je bilo dobro? Način kako, a naravno da to prilagođavamo našim potrebama. Od uređenja mjesnih odbora po širem dijelu prostoru grada Slatine, zatim tu su naše zone, pa onda imamo kulturu, imamo obrazovanje, imamo sveučilišni kamp, srednjoškolski kamp, odnosno osnovnoškolski kampus koji bi zapravo obogatili s jednim đačkim domom. Tako da smo puno toga zaplanirali, sportsku dvoranu, tu nam je cilj i bazen u dogledno vrijeme, no sve zavisi koliko ćemo doista sredstava i dobiti. Ali imamo prioritet, imamo 15 projekata koji imaju određeno bodovanje i nastojat ćemo to kao, recimo, dovršiti onaj dio našega muzeja, bivšeg Kotara, u kojem je sada i 10 godina je rastao taj naš muzej i sad je negdje pri kraju, ali drugi dio koji je prazan, koji je Rohbau, tu bi ušla glazbena škola Milka Kelema. Dakle, o tom muzeju bi se isto dalo dosta pričati, je vrlo interesantan projekt. Apsolutno. Tu je naša zadruga Slatinska kutijica koja je novi projekt, gdje ćemo okupiti, dakle, Slatinčane koji su kreativni, koji su OPG, koji su obrtnici, koji će se moći predstaviti na taj način. Grad prijatelj djece. Također, dakle, mislim da smo u protekle 2 godine napravili jako puno i u razgovorima sa organizacijom, dakle, ustanovom Društvo naša djeca, dali su nam mogućnost da već sada kažemo da smo gotovo sve ono što je trebalo napravili. Naravno, mi radimo i dalje i od, dakle, uvjeta u vrtiću koji se obnavlja. Jaslice su već energetski obnovljene. Sad ulažemo ponovno u sanitarne čvorove, u popravak. Razmišljamo o proširenju vrtića jer smo podkapacitirani, na neki način ima puna lista čekanja. Mnogo je stvari koje doista radimo baš za naše mlade i za naše osnovnoškolce, vrtićance, srednjoškolce, dječja igrališta. Tu imamo naravno ono što sama gradska uprava, odnosno grad i vijećnici inzistiraju, a to je da financiramo puno naših učenika. Imamo sad i sportske stipendije, znači puno je mladih koji će iz Zagreba u Osijek, iz Osijeka, iz Varaždina putovati u Slatinu i dobivati po tom jednom sportskom angažmanu mjesečno po 200 kuna. To nije puno, ali opet mislim da će dobro doći, kao što je dobro dolazi i našim najboljim darovitim učenicima u srednjoj školi, jer imamo istu takvu mjeru i za njih. Potom su tu naši studenti koje također sufinanciramo sa 1000 kuna, oni koji su daroviti, dakle to smo isto tako uveli. Potom su tu... Kako se ocijeni da je neko daroviti student? Pa postoje određeni načini kako, znači postoji uvjet. Jedan od uvjeta je, recimo, da niste prva godina, nije uvjet, ali kad ste 3. ili 4. ili završna godina fakulteta i kad imate prosjek iznad 4, onda tu nemate što puno misliti. Ili ste puno radili i to je također... Jer oni su se prijavili i mi onda valoriziramo zapravo sve to što jesu, bitno da su redoviti studenti. I naravno, trebali bi se vratiti u Slatinu nakon završenog fakulteta. Ja se nadam. To nije nešto što moraju činiti, međutim ovo što činimo upravo zato, da se ljudi ne vraćaju zato što to negdje su potpisali, nego da se doista žele vratiti. A to je velika stvar koju nadam se da polako, onako, ali sigurno betoniramo. Na njime svijet ostaje. Razgovarala sam nedavno sa dječjim gradonačelnikom grada Slatine. Također je rekao da dobro surađuje s vama. Moj učenik. Tako je i da zapravo ukazuje na one neke probleme kao što ste spomenuli, igralište i slično. Dakle, evo, u dobrom ste suglasju. Jučer su mi bili učenici iz Eugena Kumičića i traže dozvolu od gradonačelnika, se rekao moraju putiti pisani zahtjev, da iskoriste jedan veliki zid koji je uz njihovu školu, da bi ga oslikali, ja sam im onda sugerirao,
da to mogu učiniti doista bez problema i da traže svoje i partnere u recimo udrugama koje su vrlo aktivne u gradu Slatini. Jer svi u Slatini su strašni. Jesu. Spomenuli ste završetak projekata od ovih, ako sam dobro zapamtila, 65 milijuna kuna. 63 i nešto milijuna kuna. Do 2020. Tako Hoće li to uspjeti biti Dakle, ovako, energetska obnova zgrade gradske uprave, energetska obnova Pučkog učilišta je nešto što upravo pripremamo u javnu nabavu. Što se tiče ruralnog razvoja, cesta za Golenić jako dobro napreduje, to je negdje 2 km, nešto više 2,100, vrijednost je mislim negdje oko 7 milijuna, preko 7 milijuna kuna. Zbog uvjeta i ove zime kakva je, mislim da će oni završiti možda i do lipnja, ne do rujna do kad je rok. Slijedi dalje naravno i ulaganja grada koji će onda se nadovezati na tu cestu pa ući u Golenić i pomoći jednom selu bez vode tekuće, zapravo koje nije jedino na našem području, da Htjela živi. sam to reći, idemo i to riješiti, pa nakon 2020. da svi imaju vodu, kanalizaciju i tu infrastrukturu. Do tada smo morali se potruditi da nabavimo još 2 stvari, a nabavili smo 4 za naše vatrogasce. Naime, vatrogasci i profesionalci i ljudi po dobrim vatrogasnim društvima su vrlo intenzivno rade i nabavljena je i ljestva, tako da upravo sada rješavamo i krošnje koje nisu 2-3 godine mogle biti rješavane jer nismo imali čime. Da smo ostali vi i ja na krovu negdje da gori, a jako je visoko, morali bi čekati nekoga iz nekog drugog grada da dođe da nas spasi. Ovako to možemo bez problema sada. Cisterna nova. Dakle, nova, kad kažem nova, ne možemo mi nikad kupiti novo vozilo, ali definitivno je bolje rješenje od onoga što smo prije imali, jer cisterne su proteklu godinu radile 7-8 mjeseci, ako ne i više, možda sad griješim dušu, jer su vozile i u Ivan Brijeg i u Golenić vodu i u Lukavac koji će aglomeracijom biti riješen. 212 milijuna kuna je samo aglomeracija. Izvađene su građevinske dozvole, njih 15, pribavljeno su sav potreban materijal, odnosno sve ono što čini projekt kao takvim i tu Slatina i 6 prigradskih naselja zapravo rade na kanalizaciji, na rekonstrukciji voda i svega onoga što čini jedan vodni sustav koji je poprilično derutan u Slatini. Nastojat ćemo maksimalno pokriti onaj dio koji je prije svega ravničarski. Mi znamo da Slatina leži na padinama Papuka, gore u području gdje su vikendice, to je malo teže. Što je dobro za te planine? Hoće li biti još malo razvoja turizma u ovim našim krajevima? Da, i to ne bilo kakvoga. Jedan od planova je rekonstrukcija, odnosno razvoj centra naše jezero Javorica, gdje planiramo i projektiramo upravo sada jednu stazu koja će biti i za bicikliste i za trim i 2 mostića, možda jedan zip line koji će ići sa vrha preko jezera, što će biti vrlo interesantno. I još neke sadržaje za bajkere kojih imamo puno i osim bajkera i drugih koji vole prirodu. Znamo da imamo i udrugu Motiv koja organizira sportske susrete gdje nam dolaze sportaši koji su rekreativci ili čak i profesionalci u tim nekakvim disciplinama. Naravno, oni koji imaju pse mogu također se uključiti. To su neke stvari koje su nam vrlo bitne. Naše skijalište također smo potpomogli, razvijamo ga dalje. Ono što je bitno je da smo nabavili ratrak, da je prilaz drugačiji, da planiramo još nekakve dodatne stvari, tako da se radi na tome. Sekvoja kao projekt od 20 i nešto milijuna kuna je u tijeku, znači sva projektna dokumentacija je gotova, znači sad će ići javna nabava i tražimo izvođače i idemo... Što to znači? Kakav je to projekt? Dakle, riječ je o baštini koja je na neki način godinama bila zapuštena. Vi dobro znate da imamo... Znam da se udruga jedna zove Sekvoja u sklopu jedne osnovne škole. Je. Moj razred je bio čak i taj koji je dao ime ovoga udruzi. Sekvoja postoji dugo u Slatini, ona je jedno prirodna baština i zaštićeno je područje, ali riječ je zapravo o Šamburg-Lipeu i obitelji koja kad je došla zapravo se bavila onim čim su se bavili plemići diljem Europe, dakle parkovnom kulturom. Nešto od toga je ostalo i do dana današnjeg, mi to nastojamo spasiti i tu će ići obnova 2 zgrada sa konferencijskom dvoranom, sa puno sadržaja i ja bi to, ako me pitate, dakle Sekvoju, gdje ćemo dobiti smještene kapacitete, 30 ležaja, da se mene pitalo da sam ja projektirao, bilo bih 50, jer kad vam dođe 50 Kineza, onda ih smjestiti u 30 kreveta. Gdje ćeš 50, barem 500 njih uvijek ide. Da, znate ali vam dođe autobus, znate, i onda je problem ih smjestiti na jedno mjesto. To je ono što nam nedostaje, smješteni kapaciteti. Tu se nadam i vidim mogućnost da se i tu netko privatni, dakle da privatno se ulaže, jer mislim da to još malo Slatinčani malo se boje, malo smo stisnuti što se toga tiče.
Vrlo ste otvoreni, dobro ste snimili situaciju kako je stanje u Slatini, krenuli ste, primili ste se posla, ne samo vi, nego i svi vaši suradnici. I onako ste šarmantan i zanimljiv čovjek. Zanima me, vidite li se u visokoj politici, pratite li visoku politiku? Ja sebe ne doživljavam kao političar uopće. Moram nositi kravatu, danas sam došao namjerno ležerno obučen jer to nosim baš kad moram, nisam za nekakve, odnosno moram biti pa jesam. No, ja se gledam zapravo kao netko ko je otvorio zajedno sa mojim suradnicima u gradsku upravu ljudima. Ali ne samo upravu, nego i sve ustanove i tvrtke koje su tu, koje su na dispoziciji i znamo da uvijek ima problema, da se uvijek kukamo, žalimo. Mi smo Hrvati takvi da uvijek kukamo više nego što jest. Međutim, otvorili smo se, pristupačni smo i poklanjamo se građanima na najbolji mogući način da pokušavamo riješiti doslovno probleme sve. I ja doista ne mislim da sam političar, nego mislim da sam komunalac i čovjek koji ako može nešto riješiti, da će naravno riješiti u skladu s mogućnostima i svem onim što to nosi. Evo i ovo vaše gostovanje bilo je u svrhu građana da vas još malo bolje upoznaju, da znaju da ste pristupačni i da naravno imate puno tema za razgovor, pa da se malo možemo i češće naći ovdje u našem studiju. Hvala vam što ste došli. Vrlo rado, hvala vam lijepo.